Dijeljenje digitalnih sadržaja. Razvojem računarstva u oblaku nastale su brojne usluge. Te usluge nazivamo usluge u oblaku. Prve i najkorištenije usluge koje su nastale bile su pohrana i dijeljenje digitalnih sadržaja. Prvi na popisu u našem udžbeniku jeste OneDrive, dio usluge Office 365 za škole. U njemu je moguće pohranjivati datoteke, stvarati mape i dodjeljivati prava nad njima. Ponuđene postavke za dijeljenje sadržaja su svi, osobe u tvrtci ili ustanovi, osobe s postojećim pristupom i određene osobe. Sljedeći nam je Google Disk sa kojim smo upoznati zbog toga jer imamo otvorene Gmail račune. Kod Google Diska ponuđene postavke za dijeljenje su uključeno javno na internetu, gdje je pristup omogućen svima, čak i ako nisu prijavljeni u Google Disk. Uključeno možemo staviti svatko s vezom, te je zbog toga omogućen samo onima koji imaju poveznicu za dijeljenje sadržaja i uključeno za određene osobe koje mi navedemo na popis. Još jedna popularna usluga za pohranu i dijeljenje sadržaja naziva se Dropbox. Nastala je prije nekoliko godina. Potrebno imati svoj korisnički račun ili ga je moguće povezati sa Google računom. Dropbox je na početku nudio određenu količinu prostora, te ste pozivanjem prijatelja ili poznanika dobivali više gigabajta prostora na Dropboxu.